žalac, jeste li vi imali mogućnost poslati neku pravosudnu inspekciju u ta tijela? Hoćete li to učiniti? Dakle, konkretno kada govorimo o predmetu žalac i radu USKOK-a i državnog odvjetništva, moram istaknuti da je tu ovlast ministra pravosuđa izrazito sužena, dakle ministar pravosuđa temeljem Zakona o državnom odvjetništvu ima mogućnost nadzora kroz, odnosno putem pravosudne inspekcije samo nad radom državno odvjetničke uprave. Ovdje se radi o konkretnom predmetu, dakle predmetu takozvani softver, gdje zapravo upravna inspekcija, odnosno pravosudna inspekcija nema mogućnost nadzora kroz uvid u konkretni predmet. Pa čujte, bilo je tu određenih nejasnoća u javnosti. Ja očekujem od glavne državne odvjetnice da naravno razjasni određene špekulacije, određene informacije koje se pojavljuju u javnosti, pa i današnja informacija o tome da je bio određeni sastanak, a vjerujem i da će ona izvijestiti, znači glavna državna odvjetnica izvijestiti i o provedenom nadzoru nad radom u ovom spisu. Glavna državna odvjetnica je izabrana, odnosno predložena od strane vlade. Hoće li biti neki razgovor na toj relaciji? Premijer isto nedavno najavio da će razgovarati s njom kad stigne. Dakle, prošli tjedan je bilo izvješće na vladi o radu državnog odvjetništva za 2020. godinu. Vlada je podržala to izvješće uz određene prijedloge. Isto tako, rasprava je bila u Hrvatskom saboru. Ovaj tjedan očekuje se i glasovanje o izvješću državnog odvjetništva za 2020. godinu, tako da je. Ona i da nema vašu podršku. U ovom trenutku da. Mogu samo jedno pitanje. Evo, prošli tjedan je bilo napad na djelatnike kuće Rimac. Kako je stav HDZ-a oko toga i što, da li se nešto poduzima da se pronađu krivci počinitelji? Pa evo, svakako osuđujemo takav ispad. Dakle, gospodin Rimac i ono što on radi je hvale vrijedno i za Hrvatsku i za gospodarstvo, ali isto tako za prepoznatljivost Republike Hrvatske izvan svojih granica. Mogu istaknuti evo da su iz vlade kontaktirali gospodina Rimca, dali mu punu podršku u ovom trenutku. Znači, to zapravo da i vas su na neki način zatekle ova izvješća, da je na neki način i sugestije da je državna odvjetnica znala više nego što je to dala da sluditi na samom kraju. Glavna državna odvjetnica treba pojasniti sve informacije koje se tu kolaju u javnosti zadnjih nekoliko dana. Ono što sam ja pratio prošli tjedan u Hrvatskom saboru kada je ona branila svoje izvješće, gdje ona rekla da nije vidjela to izvješće. Danas su bile nekakve druge informacije u medijima, tako da evo, mislim da bi ona trebala jasno utvrditi, odnosno reći da li je vidjela, nije vidjela, da li je bio određen sastanak ili nije bio određen. Kad kažete da u ovom trenutku imate i dalje povjerenje u nju, znači li to da je to neka vrsta ograde ili nešto drugo znači? Pa evo, nek glavna državna odvjetnica pojasni sve što se zanima šta, dakle, je to ograda ili ne? Ne, u ovom trenutku, kao što sam rekao, glavna državna odvjetnica ima potrebu. Hvala lijepa. Doviđenja.